i Sine i Svetoga Duha. Čuli smo svi danas, braći i sestre, Svetom Evanđelju, pouke Gospodnje. U evanđelskom začalu koje počinje sa onom riječju Gospodnju, da je svjetiljka tijelu oko. I ako je oko tvoje zdravo biti, ako je oko tvoje zdravo, sve će tvoje tijelo tvoje zdravo biti, a ako je oko tvoje kvarno, sve će tijelo tvoje tamno biti, kaže Gospod. I onda, ako je ta svjetlost u tebi tama, kakva li je tek tamo? Naravno, govori Gospod ovdje, prije svega, alegorijski govori o očima, ali govori o očima duše, o duši čovječijoj, da je svjetiljka tijelu čovječijem, duša njegova, i dušom vidi, i dušom sazna, i dušom spozna ono što je najvažnije, ono svjetlost koja je najvažnija, a to je svjetlost Božija, netvarna svjetlost Božija, koje treba svi da smo pričasnici, koje treba svi da smo zajedničari. I nastavlja Gospod svoje pouke uputivši nas kako treba svjetli da budemo i da ne bude svjetlost u nama tama, jer kakva će onda ovaj tama u nama da bude, kako će strašna tama u nama da bude, ako svjetlosti nema i ako se svjetlost pretvori u tamu, ako so objutavi, ako na Boga zaboravimo, ako dušu svoju potamnimo, ako dušu svoju bolestimo. Govori nam Gospod dalje da ne možemo dva gospodara služiti, niko od nas, jer će li jednoga voljeti, drugoga mrziti, jednome se priljubiti, drugoga prezirati. Ne možete, kaže, služiti Bogu i mamonu. I na to u stvari Gospod i misli. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu, ne možete služiti Bogu i knezu ovoga svijeta, ne možete služiti Bogu i novcu. Mamon je naime bio Bog novca i bogatstva sirijski i bio je simbol raskalašnosti, bio je simbol bogatstva među tim istočnjačkim narodima, kako Jevrejima, tako i nezlaborcima, Sirijcima, znalo se dakle za Boga Mamona kao za Boga novca. Govori nam Gospod i upozorava da zaista ne možemo dva gospodara služiti. Upozorava nas dalje onim riječima da ne treba da se brinemo ni šta ćemo da jedemo, ni šta da pijemo, ni u šta da se obučemo. Jer daj nam primjer onih ptica nebesnih koje se hrane, koje Otac nebeski hrani, a niti siju, niti žanjem, niti užitnice svoje spremaju. Daj nam primjer i predivnog cvijeća u polju, predivnih ljiljana, predivnih krinova, koje Bog tako divno razne boje obuče, da se ni car Solomon, kaže, u svoj slavi svojoj nije obukao kao oni. I završao svoju evanđelsku pouku Gospod riječima, da ištemo najprije carstva nebeskoga i pravde njegove, a sve ostalo će nam se dodati. Zaista, budemo li kao hrišćani iskali najprije carstva nebeskoga i pravde njegove, neće nas Bog lišiti ničega od onoga što nam treba u ovom životu. Ali, upozorava nas i apostol Pavlo i današnjoj poslanici koju pročitasmo, pa nam kaže da treba da se hvalimo trpljenjem i nevoljama. Jer kaže trpljenje, nevolja gradi trpljenje, trpljenje gradi iskustvo, iskustvo gradi nadu, a nada, kaže, ne postiđuje. Zaista, nada stečena kroz trpljenje, stečena kroz nevolje, stečena kroz iskustvo, zaista nas neće postiđeti, nego će nas uvesti samo naručje Boga Logosa koji se radi nas oplotio, živio sa nama na zemlji, raspet bio i vaskrsao i iskupio ovaj naš prvorodni grijeh, darovano vaskrsenje, darovano život vječni. Zato da duboko u srce svoje i u dušu svoju osvjetljenu, zdravu i čistu, primimo ove divne riječi evanđelske kojima nas Gospod upućuje, da ne brinemo za ovo zemaljsko. Ne kaže ne radite, ne kaže ne trudite se, nego kaže ne brinite se. Treba život da prvo prođemo kao trudbenici, kao radnici, kao sluge Božije, da se zaista čitavog života svoga trudimo, tome su nas i učili stari naši, tome su nas učili svetitelji naši, koji su se do zadnjeg izdisaja svoga, do zadnjeg daha svoga, do zadnjeg trenutka ovozemaljskog života svoga trudili i radili po onim talentima, po onim mogućnostima koje im je Bog i darovao. I zato ne kaže Gospod ne radite i ne trudite se, nego kaže ne brinite se. A mi, malovjerni hrišćani, nažalost, ne slušamo riječi Gospodnje. Daleko smo od onoga što nam Gospod kaže, ištite najprije carstva nebeskoga i pravde njegove, a sve ostalo će vam se dodati. Ne, obično šta tražimo molitvama svojim? Da budemo zdravi, da nam ništa ne nedostaje, da djeca naša budu zdrava, da nemamo nikakve bolesti, da ne živimo u siromaštini,
pa se plašimo kako će to sutra biti, hoće li mi plata stići do kraja mjeseca, šta ću da radim idući dan, šta ću da radim idući mjesec, kako će to ovaj život tvoj da protekne na zemlji, a ja nemam i treba mi sve više. A mi ištemo ono, kaže Gospod, što ne zna pošci išto. Na carstvo nebesko i na pravdu njegovu zaboravljamo. Zašto je to tako, braćo i sestre? Zato što se srozalo dostojanstvo hrišćanina, što se srozalo dostojanstvo čovjeka. Pa umjesto da pazimo na one riječi iz poslanice Korinćanima svetog apostola Pavla, u kome kaže: ne budite robovi ljudima, jeste plaćeni skupo, zaista skupo smo plaćeni krvlju Hristovom na krstu, a mi robujemo ljudima, srozavamo svoje ljudsko dostojanstvo. Na šta se srozalo ljudsko dostojanstvo? Srozalo se ljudsko dostojanstvo na strah. Na strah od nemaštine, na strah od smrti, na strah od sutra. Srozalo se i prodalo se ljudsko dostojanstvo za 3000 dinara, za sendvič, za vakcinu, za masku, za razno razne gluposti koje nam je knez ovoga svijeta nametnuo i prisilio nas da budemo robovi ljudi, a mi zaboravljamo na evanđelske riječi da ne budemo robovi ljudi jer smo plaćeni skupo. Zaboravljamo da se ne brinemo jer ne možemo dušu svoju nahraniti ničim u ovome svijetu, nego dušu svoju možemo nahraniti samo riječju Božjom, od koje svaka duša i svako tijelo oživljava. Ne zaboravljajmo, braće i sestre, na ove životvorne riječi Gospodnje, kojih je prepuno Sveto Evanđelje. Čitajmo Sveto Evanđelje svaki dan, nadahnjujmo se riječima evanđelskim svaki dan i ne smatrajmo da je išta u Svetom Evanđelju lažno, da je išta u Svetom Evanđelju prolazno i da će išta da bude poslije Svetog Evanđelja. Kada se zatvori knjiga evanđelska i kada se zatvore knjige ovoga života, doći će Hristos u svojoj slavi sa anđelima svojim, kako nam i govori, i daćemo odgovor na strašnom sudu. Neka bi dao Gospod da usvojimo bar ponešto od ovih evanđelskih riječi, a ono što ne usvajamo i što ne možemo po svojoj ljudskoj slabosti, da se ispovjedamo, da kajemo i da tražimo od Boga blagodat, da nam da snage, da se popravljamo, da budemo hrišćani. Jer avaj, zamislite, ako mi ovome se poučavamo, mi ovo ne izvršavamo, šta onda rade svi oni koji ni nedelju svetu ne praznuju, koji nedeljom u hram ne dolaze, koji se Bogu ne mole, koji postove ne poste, koji za Boga ne znaju. Kako te duše provode ovaj život, kako te duše strašno stradaju, a kako će tek da stradaju onaj strašni dan, kada se budemo razdvajali kao ovce od jaradi, sa lijeve i sa desne strane Gospodnje. O Hriste preblagi, koji si došao u ovaj svijet, ne da nas pogubiš, nego da nas spasiš i da nas poučiš, da nam daš svoje životvorno i sveto evanđelje, daj nama snage da razumijemo šta znači ove tvoje evanđelske riječi. Daj nam snage da znamo šta znače, daj nam snage da ih izvršavamo. Daj nam snage da trpimo u nevoljama, da bismo stekli u nadu na sveto i životvorno tvoje vaskrsenje i na carstvo nebesko, u kome ćemo te, ako blagoizvoliš, gledati jednog dana licem u lice Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek, kroz sve vjekove. Amin.